Tim valom i novim sojem virusa COVID-19 povećao se i broj oboljelih u općinama Središnje Bosne. Jedna od njih je i Vitez. Službeni podaci govore o 60 pozitivnih i 140 osoba u izolaciji. No doktorica specijalista obiteljske medicine u toj ustanovi, Ana Šimunović, drži kako je taj broj puno veći. Jako veliki broj pacijenata ima izraženu kliničku sliku za COVID infekciju. Znači to su obostrane upale pluća, radiografski potvrđene dijagnoze. Neki su čak i negativni na testiranjima, PCR-om, međutim klinička slika upućuje na to da su oni zapravo pozitivni. I takvi ljudi se po mom nekom skromnom medicinskom znanju mogu smatrati također pozitivnim na COVID. Po mom nekom, kažem, procjeni, tu je nekih 250 do 300 ljudi koji cirkuliraju trenutačno na općini koji su COVID pozitivni ili visoko COVID suspektni ili negativni sa izraženom kliničkom slikom. Dnevno, kao i drugi domovi zdravlja u Županiji Središnja Bosna, mogu testirati 20-ak pacijenata. Od toga znatan je broj onkoloških pacijenata i drugih koji trebaju usluge bolnica van Županije, zašto im je potreban negativan PCR test. No dobra je vijest da posljednji dana bilježe manje pacijenata s respiratornim problemima i težom kliničkom slikom, kao i manji broj hospitaliziranih. Do sada je taj prosjek po danu bio negdje do 90 pacijenata, sad je otprilike u zadnja 3-4 dana nekih 60-65 do 70 pacijenata. Tako da imamo, bilježimo i manji broj hospitaliziranih pacijenata i lakše kliničke slike, evo da se tako izrazi. Cjepiva stižu na kapaljku. U borbi protiv COVID-a stanovnicima Središnje Bosne i dalje uglavnom ostaje prevencija. Bi se vakcinisao, ne bojim se normalno što god bude. To je to. Jeste li bolovali? Nisam, ja sam ćerka bolovala. I tako, uglavnom, šta ima da kažem, zafrkano jest, treba da se čuvamo, da se pazimo. Pa ne znam šta da vam kažem. Da se nešto posebno plašim, ne, ali pridržavam se mira. Ne znam, još nisam odlučila za cijepljenje, još nema niti vakcina, pa ako šta bude nešto masovno, onda mislim da bi. Nisam nešto uplašen, ali mi je sve nekako čudno, nejasno. U stvari, ono što me tišti, to je to, ja to nazivam neslobodom. Ograničeno kretanje, policijski sat, maska, udaljenost. Puno se ljudi razboljelo, opet neki nisu, tako da uopće sve mi je nedefinirano, nije mi jasno, baš mi nije jasno ni otkud i kako se to tako javlja i svi ti različite te mutacije i to. Ne znam, zbunjen sam, u biti sam zbunjen. Jeste se cijepili, bio se cijepio? Nisam se cijepio, a u prvom momentu kad su spominjali to cijepivo, mislio sam da to ne bih radio i sad nisam sasvim siguran. Cijepivima koja su do sada stigla u Vitez, cijepljeni su uglavnom zdravstveni radnici te osoblje i štićenici tamošnjeg staračkog doma. Interesa za cijepljenje ima, a prijave idu preko timova obiteljske medicine. Što se tiče vakcinacije, dakle, mi dobivamo vrlo mali količine cijepiva. Interes građana je jako velik. Da imamo, čini mi se, 1000 vakcina, mi bismo ih podijelili vrlo brzo. Kod nas se prijave za vakcinaciju, odnosno, da tako kažem, popis građana radi preko timova obiteljske medicine u kojima pacijenti se liječe i na temelju toga kako dobijemo određeni kontingent vakcina, mi regularno raspoređujemo prema svim timovima obiteljske medicine. Od početka pandemije i neki liječnici doma zdravlja u Vitezu bili su zaraženi virusom COVID-19. Trenutačno su im 3 liječnika bolesna. Preostali rade punim kapacitetom, jer nitko nema viška medicinskog kadra i s pravom se pitaju do kada će uspjeti izdržati.